Na najvećem svjetskom turističkom sajmu u Berlinu, Međimurje je proglašeno Green Destination s regijom, te mu je dodijeljena srebrna oznaka Green Destination. Time Međimurje je postala prva regija u Hrvatskoj i četvrta u svijetu koja je pristupila ovom certificiranju. O tome, ali i drugim aktualnostima, razgovaramo s međimurskim županom Matijom Posavcem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama, svim vašim gledateljima i gledateljima. Nekako je možda prošlo ova vijest ispod radara, ali veliko je priznanje za Međimurje. Točno o kakvoj nagradi riječ, vidimo da je to srebrna nagrada, ali važan certifikat. Da, apsolutno. Evo, hvala vam na prilici da ste percipirali zapravo tu informaciju. Postali smo prva regija u Hrvatskoj koja je na regionalnoj razini ponijela jedan certifikat, titulu, nagradu koja je vezana za održivost turizma, jednoj temi koja se sve više nameće kao top tema na razini cijele Europske unije, pa zapravo i većeg dijela svijeta, koju dodjeljuje Green Destination organizacija, koja je zapravo organizacija Ujedinjenih naroda, odnosno njihovog globalnog vijeća za održivi turizam. Mm-hmm. I mi smo se prijavili na to i godinu dana je zapravo trajalo jedno strogo ocjenjivanje i zadovoljavanje 60 kriterija međunarodne komisije koje su dolazile, koje su nas pratile, i onda na kraju su nam dodijelili srebrnu plaketu, postoji zlatna i platinasta, ali još neke kriterije trebamo zadovoljiti, iako ono što je isto tako jako, jako važno, dobili smo jedan veliki elaborat sa mjerama koje još trebamo napraviti, dakle čeka nas puno posla da bismo onda možda za dvije godine kad idemo u ponovno certificiranje mogli ići korak više. A od kada se dodjeljujete nagrade? Prvi ste u Hrvatskoj, četvrti u svijetu. Je li su sad kriteriji rigorozni ili je to neka nagrada koja se tek ustanovila pa i nije se da, tu sad nakupilo pa previše? Ima diljem svijeta i dosta gradova, općina, mjesta koje su ponijele taj certifikat. Međutim, teško vam je na jednoj razini regije zadovoljiti sve kriterije da bi cijela regija dobila. U Hrvatskoj vam je recimo prije godinu ili dvije godine dobio Mali Lošinj kao mjesto. Mm-hmm. Međutim, ima i dosta gradova u Sloveniji, ima i negdje drugdje. Ali na razini regije samo su, evo mi smo sad četvrta regija u svijetu. Zašto? Zato jer jednostavno teško je sve one kriterije zadovoljiti na jednom većem području koje obuhvaća jedna regija. Mi smo već godinama u jednom pametnom promišljanju, postupanju ravnomjernog razvoja cijele naše županije. Vi nemate u Međimurju recimo više ili manje razvijena mjesta. Nemate nešto da velite ovo je neki zaostali dio, ovo je razvijeni dio. Naprosto pristupamo investicijama i razvoju svake naše općine, svakog našeg grada. Nema koncentracije u jednoj sredini. Kriteriji su neki barem osnovni koje treba. Tako je. Kriteriji su kakav je vaš odnos prema održivosti u smislu energije, u smislu postupanja s otpadom, u smislu odnosa prema kulturi, prema povijesti, prema gastronomiji, prema okolišu, prema prirodi. Dakle, postoji niz, veli, mi smo imali 60 kriterija i onda kad smo dobili srebrno, pitali smo kao što nam još treba za da idemo korak ili stepenicu više. Veli, morate na cijeloj razini regije imati kontinuirano svakodnevno praćanje, recimo onečišćenja zraka, svjetlosnog zagađenja, buke, dakle, da zadovoljimo one top standarde. Međutim, danas vam već u Međimurju vam je iznad prosjeka sortiranje otpada. Hrvatska je na nekih 30%, mi smo na 60%, prosjek Europske unije na 54%, dakle iznad europskog prosjeka imate neke općine koje su na 80% u Međimurju. Imamo prirodne vrijednosti koje itekako baštinimo, čuvamo kroz rezervat kojeg je UNESCO zaštitio, biosfere Mura-Drava-Dunav. Gotovo 2/3 županije je u jednom regionalnom zaštićenom parku Mura-Drava. Dakle, prometna, komunalna infrastruktura i sad radimo na obnovljivim izvorima energije. Kad ulažemo u obrazovanje, ne dijelimo dalje neka škola matična ili područna. Naprosto svako naše mjesto, svako naše selo ili veće mjesto mora jednostavno imati uvjete da bude kvaliteta života na zavidnoj razini. Spomenuli ste obnovljive izvore energije. Uh-huh. Oni jesu budućnost. Vidjeli smo to i ova kriza nas je tome jako dobro podučila da se što prije zapravo svi skupa kao je Europa, pa tako i regije i mjesta orijentiraju prema tome. Međutim, tu smo gdje jesmo. Dakle, i dalje ovisimo o ovim klasičnim energentima, dakle plin. Prije svega, premijer je ovih dana dosta spominjao jedinice lokalne samouprave. Kažu, evo da pitamo vas čelnike koliko ove mjere koje vlada donosi pomažu da vi i u Međimurju imate i bez problema da rade škole i bolnice, vrtići i javna rasvjeta.
Da, to je pitanje koje se više odnosi na gradove, jer oni imaju u ingerenciji recimo vrtiće, ali u našem slučaju mi smo dosta dobro prošli. Naime, što smo mi napravili? Mi smo još u ljeto 2020. godine kao županija koja ima u ingerenciji osnovne i srednje škole, zdravstvene ustanove ili javne zgrade, mi smo sve njih objedinili. Raspisali smo javni natječaj za nabavku recimo plina. Onda smo to ponudili, dakle, tržištu. To je bilo 2020. godine u 7. mjesecu sa kriterijem da ko hoće dobiti taj posao distribucije plina mora cijenu koja je vrijedila tada 2020. godine držati naredne 4 godine. Tako da smo mi zapravo dobili onoga ko nam je distributer. Dobro, to je isto bila, oprostite što vas prekidam, riskantna odluka. Ok, što ako se dogodi neki poremećaj? Mogli ste recimo, mogli su cijene na plina pasti pa bi vi onda platili više te plina. Ali mislim, teško je u tom trenutku bilo očekivati da će cijene energenata pasti, ali evo, postigli smo uštede na godišnjoj razini. To je bilo ono planiranje koje su mnogi zapravo izostavili pa su išli do čekati posljednji trenutak, nastao tu cijeli tako niz je, problema. Tako je, mi smo na 4 godine raspisali javnu nabavu i mi na godišnjoj razini s našim javnim ustanovama štedimo, dakle to nema nikakve veze sa državom, štedimo 17 milijuna kuna koje bi recimo da smo išli jednom klasičnom metodom i klasičnim putem morali platiti više. Dobro, koliko onda su ove vlade vama važne? Koje... Pa recimo one jedinice lokalne samouprave koje imaju pod sobom vrtiće, koje imaju škole i koje su išle nekom drugom metodom, naravno da njima ova intervencija pomaže u smislu plaćanja energenata. Iako naravno da bi uvijek, dakle ne možete vi niti bolnicu, niti vrtić ostaviti bez plina, bez struje, bez vode, radi se ipak o djeci, tu bi nekakva intervencija bila, ali u svakom slučaju pozitivno je, dakle, bilo kakav državni intervencionizam u vremenima krize, bilo kakav regionalna intervencija jedinice lokalne samouprave je dobra. Naime, proračun, javni proračun je proračun kojeg puni svi građani i koliko god koja jedinica lokalne, regionalne samouprave države može vratiti kroz taj proračun građanima, to je uvijek dobro. Mi recimo već 10 godina imamo potpuno financirani prijevoz za sve učenike, stipendije, dajemo od sad mnogi gradovi i općine će odlučiti ići sa uskrsnicama, sa božićnicama za najugroženiju skupinu našeg društva, to su definitivno umirovljenici i uvijek se trebate prilagoditi tim vremenima krize. Dobro, kako je onda situacija? Hoće li biti uskrsnica što se tiče? Hoće. Mnogi naši gradovi i općine u Međimurju, a tako i na sjeveru Hrvatske, su vrlo socijalno osjetljivi u smislu da kad su Božić ili Uskrs, onda se vrednuje i daje se koliko se naravno može, ovisno od općine ili grada, da se pomogne umirovljenicima. Gledajte, evo danas cijelo popodne slušao sam, govorimo o inflaciji, govorimo o jednoj ekonomskoj krizi. Svi idemo svaki dan u trgovinu, vidimo kakve su cijene negdje 50 ili 100%. I sad si probajte zamisliti umirovljenika koji danas ima mirovinu 2000 kuna ili 2500 kuna. Dobro, Međimurje gore u pograničnom području. Jeste li primijetili, odlazali Međimurci ili nekim intervalima u šopingu preko granice? Da, odlazi se u Sloveniju, iako sam evo primijetio da sad u zadnje vrijeme čak državljani Mađarske dolaze u Hrvatsku. Nekad smo u onom početku se znalo ići u Mađarsku pogorivo, onda su oni malo digli cijene, ali da, ima naših ljudi koji odlaze u Sloveniju, to je definitivno. A ono što je recimo žalosno da se u Sloveniju odlazi po hrvatske proizvode, koji se proizvode u Hrvatskoj. Dobro, ali imate neko objašnjenje za to? Ali vidite, jako puno smo, danas su i moje kolege pokušale zapravo od premijera doznati zbog čega smo tu kao država možda do neke mjere podbacili u tim obračunu s trgovcima ili tim potrošačkim cijenama koje su u Hrvatskoj zaista na jednoj visokoj razini koje je teško i gotovo nikako ne prate plaće. Pa gledajte, neke politike koje se provode se ne mogu desiti preko noći. Treba sustavno i strateško rješenje i pristup određenom dijelu. Ja sam isto danas slušao prezentaciju predsjednika vlade koji je, čini mi se, rekao u jednoj rečenici, mi moramo promijeniti ograničenje cijena na proizvode, na svinjske proizvode, jer nam prijeti nestašica. Pazite, u Hrvatskoj, koja ima jednu Slavoniju, jedan kontinent, jedan sjever Hrvatske, da vi jednostavno niste možda mogli jednu drugačiju
poljoprivrednu politiku imate da motivirate poljoprivredne proizvođače koji se žele baviti i uzgajati proizvode, baviti se stočarstvom, svinjogojstvom i da jednostavno morate onda u 2023. godini u ovom vremenu krize reći... Možda mislim na umjetne nestašice, jer je to bilo kada su se zamrzavali, kada se ta mjera počela primjenjivati, onda je došlo neko vrijeme do tih nekih... Da, ali opet s druge strane, neki dan razgovaram s jednim proizvođačom jabuka koji veli, ja ne mogu proizvesti jabuku ispod 3 kune i neće mi je netko kupiti u Hrvatskoj jer će uvesti rađe jabuku iz Poljske za 50 lipa. Još govorim o kunama, pardon, mislim da je to lakše za shvatiti. Dakle, možda tu treba biti jedna drugačija politika iskorištavanja naših potencijala koje Hrvatska nedvojbeno ima. Ako kroz godinu Hrvatska ima 20 milijuna turista koji ostvare preko 100 milijuna noćenja. Koliko je to važno i dobro za razvoj hrvatskog kontinenta. Dakle, nema kontinent Hrvatske ni more, nema ni sunce, nema toliko turista koliko ima Jadran, ali možda jedno snažnije poticanje domaće poljoprivredne proizvodnje i njihov plasman prema Jadranu bi bilo i dobro za Jadran, bilo bi dobro i za ukupnu održivost turizma, to je zapravo tema i o kojoj razgovaramo, a definitivno bi onda dalo jednu veću motivaciju i ravnomjerni razvoj Hrvatske. Postoje zaista kvalitetni hrvatski proizvođači, hrvatski proizvodi, pogotovo poljoprivredni. Vidimo ono što se zapravo traži danas, a to je zdravija hrana koja nije masovna hrana, ali takvi proizvodi odupiraju van. To je sve što je kvalitetno se zapravo izvozi, a Hrvatska uvozi nekvalitetnu hranu prilično ko onda završava po ovim shopping centrima, trgovačkim centrima. Pa ja smatram da svaka država, bez obzira da smo mi sad dio jednog zajedničkog tržišta, da smo članice Europske unije, ima mehanizam da zaštiti svoje lokalne proizvode i da ih plasira na domaće tržište. Italija, Austrija su duže od nas u Europskoj uniji, pa su oni to uspjeli napraviti, ne samo na razini države, nego na razini regije koje mogu dakle, plasirati te svoje proizvode. Mi smo to recimo na jednoj našoj mikrosredini, to je bio jedan od kriterija, napravili da smo okupili one koji nude smještaj turistima koji dođu i oni otkupljuju proizvode od lokalnih proizvođača i mogu gostu garantirati da on ujutro kad dođe recimo za doručak u nekom hotelu ili u nekom privatnom smještaju, zna da salatu, mliječne proizvode ili ono što se može proizvesti je sa tog domaćeg prostora. I to je zapravo jedan recept koji bi sigurno dao jednu jaču proizvodnju i lakše bi onda brodili ovu krizu. Ali i veliki igrači žele dobiti što povoljniju cijenu takvih proizvoda. To zakon velikih brojeva onda naruši ovu cijelu priču sa manjim sklapati takve. Naime, naša poljoprivreda nije dovoljno okrupnjena da bi to funkcioniralo i da bi se postigao veći efekt. Ako ja se slažem. To se nekako... Da, ali vi morate nekad i nekoga motivirati da svako u tom lancu može naći neki svoj interes. Mislim da je o tome i gospodin Grubišić nešto prije govorio. Dakle, ako će seljak biti motiviran da on proizvodi, on će proizvoditi. Ali neće proizvoditi, bit će demotiviran ako na kraju svega ide svoditi račune pa će biti više u gubitku nego u dobitku. Dakle, o tome govorim da možda da se da malo veći poticaj da ljudi nađe svoj interes da više proizvode, da proizvode kvalitetni proizvod jer Hrvatska definitivno može proizvesti kvalitetni proizvod i da se onda osigura neko tržište. Dobro, mislite li vi da možda država se sad previše umješala u te neke tržišne odnose? Jedni zagovaraju upravo tako nešto, pa kada su u pitanju trgovci, puno se danas pritiskalo premijere oko toga, treba li kazniti one trgovce koji recimo obilato koriste sada ove subvencije za energente, a zapravo divljaju sa cijenama, tu niko ništa ne može... Zapravo, tu se pokazala jedna nemoć s jedne strane. Da, pa gledajte, u tržišnoj ekonomiji teško možete imati neki veliki presudni utjecaj, ali definitivno imate neke mehanizme i te mehanizme treba iskoristiti da se napravi ta nekakva pravednost. To vam je isto koji dok dajete neke novce iz proračuna. Dakle, morate vidjeti kome dajete, zašto dajete, koji je cilj i hoće li to i na koji način biti korisno. Dakle, po meni, evo, mi imamo najugroženiju skupinu našeg društva, to su umirovljenici. O njima prvo treba voditi računa, onda i o drugim društvenim slojevima. Vi danas imate, pa čak i u javnom sektoru, recimo imate u zdravstvenim ustanovama, evo sad ide ta reforma zdravstva pa se o tome govori, imate čistačice, kuharice, one koje rade u praonama, u zdravstvenim ustanovama koje vam još rade za 4000 kuna. Gledajte, to je danas
plaća koja vam je 550 eura i teško vi možete normalno preživjeti sa takvom plaćom, a uvijek govorimo o nečemu drugome, ne o tome. Dakle, fokus uvijek mora biti na onome što nam je problem i kako ga riješiti i kako ga najkvalitetnije da evo što veći broj ljudi bude zadovoljen. Mm-hmm. Još kratko, vrlo vidimo sad neko poveze ovaj cijeli paket mjera sa izborima, da je predizborni, mm-hmm. što je premijer danas demantirao. Ima do izbora još neko vrijeme. Imate li vi nekih ambicija na ovim sljedećim parlamentarnim izborima, neke kombinacije? Mm-hmm. Pa mi na sjeveru Hrvatske evo radimo jednu nezavisnu platformu sa željom da nam te vrijednosti sjevera, koji je najproduktivniji kraj, koji gotovo dvostruko više izvozi nego uvozi, koji ima doista rezultate u kojem god segmentu pogledate, a nekako uvijek onako prolazi ispod radara države, najmanje i državnog intervencionizma, najmanje neke onako pomoći, jednostavno ono pljunete u šake i napravite što možete napraviti, dakle da se te neke vrijednosti hrvatskog sjevera, rezultate koje imamo, lokomotiva koja vam vozi, da u nju ulijete više goriva, da ona može i bolje vući ostale. Dakle, sjever Hrvatske nema toliko neujednačene razvijenosti koliko recimo ima Hrvatska. Vi imate u Hrvatskoj regije koje su na 40% razvijenosti Europske unije, imate recimo grad Zagreb na 106 ili 107%. Dakle, jednostavno Hrvatska se mora više, bolje, ravnomjernije razvijati, voditi segmenta o svemu i na taj način ćemo, evo i to nam je zadatak da te vrijednosti sjevera promoviramo, dakle, kao što evo možemo se pohvaliti očekivati, ovom dakle, neku nagradom. Jaku listu na parlamentarnim izborima sa sjevera vašu? Apsolutno mislim da da. Da. Vrlo kratko, vaš pravosudni predmet u kojoj fazi? U čekanju, vidjet ćemo. Hvala vam, gospodine Posavec, na gostovanju. Hvala vama.